Stres kod pasa je vrlo čest problem, a radi se o negativnoj emociji koja može imati posljedice po zdravlje psa. Potrebno je pomoći kućnom ljubimcu da se lakše nosi sa stresom kako bi bio zdraviji i sretniji. Kako? Top 6 tehnika kako riješiti stres kod pasa. Prva tehnika, glazba za pse. U posljednje vrijeme sve popularnija tehnika smanjivanja stresa kod psa je glazbena terapija. Naime, glazba za pse koristi umirujuće i opuštajuće tonove koji odvraćaju pozornost psa, smiruju živčani sustav i smanjuju broj otkucaja srca. Iako glazba za pse djeluje različito na individualnog kućnog ljubimca, mnogi vlasnici pasa diljem svijeta navode kako ovi tihi i umirujući tonovi pomažu njihovim kućnim ljubimcima. Druga tehnika, igrajte se i vježbajte sa psom. Fizička aktivnost dokazano smanjuje stres. Ovo je najbolja prirodna tehnika smanjivanja stresa kod pasa. Trening će pomoći psu fizički i mentalno, te vam svakako preporučujem da vježbate sa psom. Treća tehnika, napravite sigurnu zonu. Ova tehnika može znatno pomoći u prevenciji stresa. Sigurna zona za psa uključuje njegovo posebno mjesto gdje se osjeća sigurno i ugodno. Najčešće se radi o mjestu gdje pas spava. Primjenjuje se za perioda vatrometa, grmljavina, zabava i slično. Četvrta tehnika, odaberite kvalitetnu hranu. Kućnom ljubimcu je potrebna kvalitetna hrana za pse koja je dobro balansirana i kompletna kako bi zadovoljila njegove nutritivne potrebe. Loša hrana za psa može imati razne posljedice po zdravlje psa. Najčešće se radi o probavnim smetnjama. Zdravstvene tegobe izazivaju anksioznost i stres kod psa. Peta tehnika, maknite ili polagano upoznite psa s triggerima. Kada je uzrok stresa kod psa određeni predmet poput usisavača, tada imate mogućnost maknuti taj predmet iz vidokruga psa ili ga pak polagano upoznati s ovim predmetom. Pas mora uvidjeti da mu predmet nije prijetnja. Kako? Slijedite ove korake. Stavite na usisavač posvjesticu za psa. Polako smanjujte udaljenost. Pričekajte da pas makne posvjesticu, ponjuši i upozna ovaj objekt. I ako se odlučite, možete uključiti dalje od psa objekt. I šesta tehnika, lijekovi. Kao i za ljude, postoje razni lijekovi koji se koriste u svijetu za smirenje psa. Ovisno o savjetu veterinara, lijekovi se uzimaju po potrebi. Želite li vidjeti više? Kako biste vidjeli više, pogledajte članak koji sam izradio za vas u kojem detaljnije opisujem problem stresa kod pasa i kako ga riješiti. Link je u opisu videa. Ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like i pretplatite se kako ne biste propustili nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!